Dobar dan, lijep pozdrav svima. Dobro nam došli na još jedno naše druženje, na još jedno naše učenje, na još jedan naš prolazak kroz uska vrata. Bog svima koji nas gledaju preko interneta. Dobro nam došli i vi svi koji sudjelujete u današnjem razgovoru. Andrija, lijep pozdrav tebi. Kako si nam danas? Super, danas mi imamo uragan. Uragan. Ali izgleda da neće napadati na nas, bit će malo sjeverni dio Floride. Aha, znači neće udariti valjda punom snagom na vas. Ali mi imamo, kak se kaže, kiše i vjetar i sve. So, mračno je van sada. Mm-hmm. Razumijem. A dobro, nadam se da će sve biti u redu. Yes. Dejane, kako si nam ti? Hvala na pitanju. Ja sam dobro, tako da cijela vjecer je padala kiša, ali danas je bilo sunčano. Sjetite se, Andrija je Amerikanac, Dejane, ti si Makedonac, vi niste Britanci, ne morate govoriti o vremenskim prilikama. Nemam pojma o čemu Krešo priča. Marije, razumiješ ga? O čemu on priča? To se ne da razumjeti što Krešo govori. Kako je vreme kod moje Rome? Kiša! Ma ni toplo u kući. Loži se vatra. Ok, super. Nema kiše tu u kući. Bravo. So znači upotrebaš drva, jel? Već je zaladilo. Wow. Grijanje je počelo. Temperatura se spušta 10, 12, ponekad čak i ispod na jedno znamenkaste brojeve i onda je hladno. Ja. Okay. Marijane, kako si nam ti? Rekao sam ti prije, evo, bole me glava i kralježnica, ali dobro je što budem sad učio i možda će proći. Da čujem Božje reči. Bravo. Dobar pristup. No, kao što znamo, danas proučavamo ponovo uska vrata, Kristove upute, Božje upute, kako trebamo živjeti naš život da bismo bili u skladu sa njegovom voljom najviše što možemo. Danas ćemo razgovarati o ideji koja je mnogim kršćanima, a ne samo ljudima koji žele znati više o Bogu, ideji koja je mnogima dakle teška za razumjeti i ne znaju kako bi joj pristupili. Ideja je smijemo li propitkivati što više Bibliju, Božje riječi. Smijemo li mi to? To je ideja koju ćemo proučavati danas, no naravno prije nego što krenemo u samo proučavanje Božje riječi, hajmo mi u molitvu. Andrija, hoćeš li nas molim te povesti? Hvala ti. Dragi Bože, hvala ti što si milostiv, pun ljubavi, što si nama dao svoju riječ, da možemo razumjeti više o tebi. Hvala ti, dragi Duh Sveti, da ti si naš učitelj, da možemo po svojoj volji možemo razumjeti više o ono što si nadahnu. Molim te, blagoslovi naše vreme, objasni nama sve što trebamo razumjeti, da možemo se približavati više prema Kristu. U ime Isusa Krista. Amen. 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 No, dakle, naravno, kao što znamo, svi mi razumijevamo Boga prema njegovoj riječi, prema Bibliji. I nastojimo razumijevati tu Bibliju kao voditelja, kao vodiča, koji nam govori tko je i kakav je Bog. Jer želimo mu udovoljiti. Mi želimo biti Božji, želimo činiti stvari onako kako on hoće, no često nam se desi da proučavajući Bibliju nađemo neke dijelove, stvari koje nam izgledaju zbunjujuće. Stvari koje nam ponekad izgledaju nevjerojatno ili ponekad nam se desi da i nađemo stvari koje nam djeluju proturječno. I potreban nam je vodič u čitanju Biblije. Kako to trebamo činiti? Možda će biti najbolje da sada odmah na početku postavimo zapravo biblijske okvire našem proučavanju, našem razmatranju.
da vidimo što nam Biblija kaže, kako ne bismo u našem traganju odlutali previše u ja mislim, ti misliš. Hajmo vidjeti što nam kaže Biblija, da ne odemo predaleko. Pođemo u prvu Timotejevu. Šesto poglavlje. Treći i četvrti stih. Možemo čitati dolje do šestog stiha da bismo razumjeli u kojem kontekstu je to da. To više, sam taj odio, taj paragraf, počinje sa uputom. Šesto poglavlje. Šesto poglavlje. Dakle, prva Timoteju, šesto poglavlje, treći stih i okolni tekst. Dakle, tu vidimo kako Pavao daje uputu, kako Božju riječ koju Pavao prenosi, treba i Timotej učiti, prenositi, i kaže svojski preporučuj, zdušno, sa strašću, predano, snažno preporučuj. I kaže vrlo jasnu uputu, koju ćemo mi ovdje razumjeti kao određenu ogradu, kako mi u našem razmatranju, kako pristupiti Bibliji, ne bismo otišli i rekli stvari koje ne bismo trebali govoriti. Vidimo u trećem stihu. Ako li tko drukčije uči i ne pristaje na zdrave riječi gospodina našeg Isusa Krista i na pobožni nauk, taj se umislio i ne zna ništa, nego boluje od zapitkivanja i praznih prepiranja. Dakle, svi mi postavljamo pitanje, naročito o Bogu, naročito kada ne razumijemo, što nam se vrlo često dešava, kada ne razumijemo na prvu neki tekst u Bibliji. I onda postavljamo pitanja. I onda o tim idejama, o tim riječima razgovaramo. Što više, ponekad te razgovori postanu strastveni, pa počnemo se, upravo kao što je ovdje rečeno, prepirati. Ma ne, Bog kaže ovo. Da, ali na drugom mjestu kaže ovo drugo. I onda pokušavamo razumjeti što nam Bog uistinu kaže. Dakle, u kojem trenutku prestaje ta ideja da trebamo se pitati što znače i kako primijeniti Božje riječi, što znače nama osobno, a u kojem trenutku to postaje ova bolest zapitkivanja i praznih prepiranja. Svi ljudi koji proučavaju Bibliju su ponekad skloni pasti u tu napast, mogu reći, da Bibliju koriste kao sportiranje, kao ideju o kojoj trebamo razumjeti, onda se malo znamo praviti važni sa našim vlastitim znanjem o Bogu. Kao da je to znanje od nas, a ne od Boga. I onda pokušavamo druge uvjeriti u te riječi Božje svojim vlastitim argumentima. Gdje prestaju naše uvjerenja i naši argumenti, gdje počinje prazno prepiranje i zapitkivanje koje nema smisla. Jer trebamo razumjeti, ovdje Pavao vrlo jasno daje upozorenja što će se desiti ukoliko činimo, proučavamo Bibliju, dakle, na taj pogrešan način. Rekao bih sa čovjekom u centru proučavanja. Kaže, od toga nastaju zavist, svađa, psovke, zlobne slumnje. Razumijete? Od čega? Od toga što se braća svade oko toga što piše u Bibliji. Što znače pojedine riječi. Oko toga nastaje zavist i svađa. Kaže, ne prestane razmirice ljudi koji su u svom sudu prokvareni i bez istine. Oni misle da je pobožnost sredstvo za dobitak. Znamo koliko kršćanskih crkava, kad kažem kršćanskih, zamislite nazivnike, navodnike oko toga. Postoji mnogo crkvi koje ljudi koji proučavaju Božju riječ stvarno ne mogu nazvati kršćanskima. A oni se tako zovu. Takve crkve postoje danas i očigledno
Takve crkve su postojale i u ovo vrijeme. Dakle, opet kao što propovjednik kaže, ništa novo pod suncem. No, te crkve, kaže, oni misle da je pobožnost sredstvo za dobitak. Oni na taj način si osiguravaju korist. Kaže, uistinu, veliki dobitak pobožnost kada je zadovoljna onime što ima. Dakle, sada razumijemo opasnost od toga da naši razgovori i naša različita mišljenja o pojedinim idejama u Bibliji mogu nas odvesti u sukobe među braćom, što nipošto ne želimo. Tako da se znamo ograničiti i ne otići u tom smjeru. Kako vi vidite tu ideju o propitivanju Biblije kada nam ona nešto kaže i onda mi to pokušamo razumjeti i primijeniti u našim životima, a nismo sigurni da li je to apsolutno ispravan pravi put. Ko će se odvažiti? Ja ću se odvažiti. Eto, vida, izvoli. Ovako, pa da pače, da uvijek nastaje sukove. Između nas odabrane po Kristu neće izaći sukove. Jer ja ako nešto čitam i nije mi jasno, čekat ću kad ćemo imati biblijsko poučavanje, pa ću postavit ću ti pitanje, brate Krešo, daj mi reći šta ovo znači, sam danas čitao u toj Bibliji i nisam mogu doći k sebi šta ovo to znači. Znači, reći ćeš mi. A oni koji govore iz svoje glave, iz mišljotine i svega i svačega, e, tu je svađa, tu je velike prepiranje. Ma šta ti, pa ja više znam nego ti. Pa ja ovo, pa ja ono, pa ja ono. A ne zna ništa. Ne zna ništa iz Božje reči, iz Biblije. Zna iz svoje glave. A mi, ja kad nešto čitam, osobito, ja ću na sebe samo. Kad nešto čitne, kad mi nije jasno, zato imamo tebe, imamo pastora, imamo Dejana. Koji nam može reći u kojem uvodu da idemo pa da nađemo pravi odgovor? Znači, tvoje rješenje je tako bolno, uvijek smo našli odgovor kad smo pitali. Ako nismo znali, pitali smo tebe, brate Krešo, ili pastor, ili Dejan. Tako. Dobro. Znači, vaš je odgovor zapravo biti strpljiv i ne koristiti tekstove koje ne razumijemo u potpunosti kako bismo iz njih donosili vlastite zaključke ili što više išli poučavati druge. Nego jednostavno prihvaćati ono što nam je dato, na to se oslanjati i nove stvari usvajati u zajedničkom razmatranju. Dobro? Ne znamo koristiti svoje testove i svoje glave. Već moramo koristiti testove ono što pravilno piše u Bibliji. Ako se nešto ne zna, onda bolje pitati nego pogrešno nešto kazati. Ja ispričavam se, ja ću dati malo tehnički odgovor, tako da spomenuo bi prvo pravilo u egzegezu i Hermana Utiku je kontekst, kontekst, kontekst. Tako da mi moramo znati da kad apostol Pavao je pisao Timoteju, on je pričao za lažnih učitelja. Tako da, tako da on kad priča da oni žele da se svađaju, da su bahati, da su takvi, on je prije u prva Timotej, u prvo poglavlje, on mu je pisao za lažnih učitelja. Tako da prije nego dođemo do zaključak za ove retke, moramo vidjeti cijeli kontekst od prva Timoteja. Yeah, to je super point, Čičo. I možemo provjeriti, možemo povezati sve u ovoj poslanici prvog poglavlja, možemo provjeriti, da Pavao je rekao Timoteju prvog poglavlje
treći stih. Kao što sam te zamolio kad sam odlazio u Makedoniju, ostani u Efesu da zapovjediš nekima, neka ne iznose što? Druge nauke. Druge nauke, heretika, herezija. I neka se ne bave bajkama ni beskranjim rodoslovljima. Onda, šesti stih, neki zastraniše od toga te odlutaše u isprazne govore, hoće biti učitelji zakona, a ne razumiju što govore ni što tvrde. Ova poslanica je, Pavel je rekao Timoteju, da on je mora zaštititi Kristovu crkvu u Efesu. Od koga? Od lažnih učitelja. Učitelji. Trećeg poglavlja. Pavel je govorio o njima. Kad je rekao, četvrtog poglavlja, pardon. A duh govori jasno da će u posljedne vremena odstupiti neki od vjere, slušajući lažne duhove i đavolske nauka. U licemjeru lažaca otupjela savjesti. Opet, Duh Sveti je rekao da će biti lažni učitelji. I onda šestog poglave, što Krešo je podijelio. Treći stih. Ako li tko drugčije uči i ne pristaje na zdrave riječi Gospodina našega Isusa Krista i na pobožni nauk, taj se umislio i ne zna ništa, nego boluje od krešo zapitkivana i prazni prepiranja. Od toga nastaju zavis, svađa, psovke, zlobne sumnje, neprestane razmirice ljudi koji su u svojemu sudu pokvareni i bez istine. Oni misle da je pobožnost sredstvo za dobitak. Lažni učitelji u crkvama tada i sada, i dokaz toga, oni žele biti uzvišeni. Oni žele pokazati svima, gle što ja znam. O, ja sam saznao nešto novo u Božoj reči. Ko niko u crkvenoj povijesti je saznao, ali ja sam to saznao. Bog mi je rekao. Hello? Reči. I isto tako kad netko nije skroman primiti istinu. Naprimjer, ako ja pogrešim kao propovjednik i ne znam, Čičo meni kaže, Andrija, malo si pogrešio. To nije taj pravi kontekst. Slušaj, ja sam otvoran, you know, naučiti. Ja želim pravo propovjediti Božju riječ. Ja nisam savršen. Ja ću pogrešiti. Ali želim. Yeah, želim da, you know, Krešo, Čičo, vi kažete, to nije to. Ok, ja ću se promijeniti ako ja sam pogrešio. Ali dokaz, lažni učitelje, oni ne žele čuti
da su pogrešili, da su krivo tumačili Božju riječ. Ne. I oni će početi svađati i tako dalje. To je da, i dalje dokaz... djerati po svome. Yeah, yeah. Da, baš me briga što vi kažete, što Božja riječ kaže. Ja mislim. Ja mislim. Hello, kao Krešo je rekao. Baš nama briga što, baš vama briga što ja mislim. Mi želimo razumjeti ono što Bog je rekao. Krešo? U istinu. I ljudi kada traže Božju istinu, pitaju Božju riječ, oslanjaju se na nju. Na nju. Vidjeli smo kako upute dobivamo od Pavla, kako trebamo se ograničiti da ne bismo sami postali loši učitelji na kraju krajeva. To je veliko upozorenje. Jer svaki čovjek je učitelj. Nema veze koliko je on malen u svom znanju, on svojim primjerom poučava druge. Nitko tko je u Kristu ne želi svojim primjerom oštetiti baš nikoga. A naročito ne, kako Isus to lijepo kaže, jednog od onih malenih. Zbog toga trebamo biti vrlo obazrivi, vrlo pažljivi. I zbog toga je super proučavati Božju riječ u društvu. Dobro. Proučavam Božju riječ tu, sam i tako dalje. Ali isto tako u društvu. Zašto, Krešo? Zbog toga što ćemo jedne druge i ohrabriti i ispraviti. Ispraviti, bravo. Bravo. Jer nije, Marijane, Vida, vi ste malo prije na početku dali tu ideju da ćete jednostavno sa svojim pitanjem pričekati i pitati mene. Ali na taj način ste zapravo izloženi ljudskom utjecaju. Naravno da ću ja kao dobronamjerni učitelj vam dati ne svoje mišljenje, nego Božju riječ. Ali zamislite situaciju da se tako osjećate, oslanjate na bilo kojeg drugog čovjeka, a taj čovjek nema dobre namjere. Ja. On bi vas lako mogao odvesti u pogrešnom smjeru. Ti ćeš biti zarobljeni s njim i to je to. Mi smo prepoznali kog učitelja imamo i zato se naslanjamo na njega. Jer znamo da ćemo dobiti pravu riječ. Pa ne bi svakog učitelja pitali. Istinsku riječ ćemo dobiti od tebe, Krešo. A neću drugoga pitati. Bravo, Vida. Samo tebe, bravo. Pastora ili brata. Vas tri. Tako je. Vi se oslanjite na Božju riječ, a ne na Krešu. To je puno pametnije. Krešo je promijenio. Tu koliko nas ima sad koji to učimo o Božjim rečima, niti jedan nije savršen. Mi uvijek se naslanjamo na Boga, na Isusa Krista. On je naš naslonac, on je naš kolac kao kolac od paradajza. I mi na njega se naslanjamo, a ne na ljude. A mi se naslanjamo na tebe, Krešo, jer ti si naš učitelj. Mi tebe nikad u životu nismo uhvatili da bi rekao iz svoje glave, sad idemo tražiti u Bibliji, pa da vidimo šta Biblija kaže. To je pravedno. A ne ono kao što je rekao pastor, mnogi lažni učitelji, ja sam nešto danas naučio novo, što još niko ne zna. Šta je naučio? Laž, novi laž. Ništa drugo. Novi laž. Ja, yep, istina. Ajde, druga Ivanova. Gle što Ivan je rekao u sili Duha Svetoga, točno o tome vide. Druga Ivanova poslanica. Poglavlje, jer nismo čuli. Druga Ivanova samo ima, Marine, jedno poglavlje. Znam, ali zvuk ne valja. Aha, moj zvuk ne valje. Pa zato nisam čuo, zato sam pitao. Aha, Čičo, moj mikrofon ne radi ili što? Ne, sve je u redu, nego okay. Njegov internet mislim da štekam. Aha, dobro, ok. Druga Ivanova poslanica, gledajte Ivan, kako je upozorio te kršćane tada?
deveti stih i dalje. Ne, pardon, sedmi stih. Ivan njima je rekao, jer mnogi, ha? Zavodnici izađoše u svijet. On je to rekao prije 2000 godina. Jer mnogi zavodnici izađoše u svijet koji ne priznaju da je Isus Krist došao u tijelo. To je zavodnik i antikrist. Čuvajte se da ne izgubite što ste stekli, nego da primite potpuno plaću. Tko god previše istrčava i ne ostane u Kristovu nauku. Kao, o, ja sam saznao nešto novo. Ne, taj nema Boga. I koji ostaje u nauku ima oca i sina. Ako tko dolazi k vama i ne donosi taj nauk, ne primajte ga u kuću i ne pozdravljajte ga, jer tko ga pozdravlja, prima dio u njegovim zlim djelima. Lažno učenje. Lažno učenje prima. Yep. No, razumijemo što nam govori sam početak devetog stiha. Tko god previše istrčava. Znači, ne smijemo istrčavati previše, ali trebamo istrčavati, trebamo propitivati i Božju riječ sa mjerom. I jako je važno sa kojom namjerom. Znači, ne samo mjera, nego i namjera. Ono što danas upravo pokušavamo zaključiti jest koja je prava mjera. Na koji način, u kojoj mjeri mi smijemo, što više trebamo, propitivati Božju riječ kako bismo je razumjeli. Ako ne postavljamo pitanje o njoj, kako ćemo je zapravo shvatiti? Hoćemo li je učiti kao pjesmicu na pamet, na izust, i onda znati kako zvuči Biblija, a ne razumjeti njen pravi duh? Yep. Mi se moramo pitati, mi moramo propitivati što znače pojedine riječi. Jer na taj način, čitajući Bibliju, raspravljajući o njoj, postavljajući pitanja i sebi i drugima, mi dolazimo do razumijevanja Biblije. A to je zapravo, razumijevanje Biblije je uvijek potraga za Bogom, nastojanje da ga shvatimo. Sjećam se jednog primjera, možda će biti najbolje da pođemo tamo na trenutak, o Jeremiji, Stari Zavjet, 29. poglavlje. Molim te, 11. stih kreću. Ti nas vodiš tamo? Da. Moj favorite stih. To je tvoj najdraži. Ma naravno, zbog toga što Bog nama daje garanciju da nikad nećemo patati, imat ćemo sve i svašta, bit ćemo zdravi i bogati. Što ti propovjedaš, health and wealth. Health and wealth. Oh, ja propovjedam, ha, hvala ti. Ne, čuo sam, taj otrov već je došao kod vas. Nažalost. No da, 29. stih Jeremije, 11. stih. Mislio sam zapravo čitati 13. pa nadalje, ali da se uvedemo u 13. možemo ući u tvoj, dragi 11. i 12. Kaže, jer ja znam koje misli nosim za vas. Dakle, Bog je donio odluku za nas i mi živimo u toj odluci. Govori Gospodin, odluke su na spasenje, a ne na nesreću, da vam dam budućnost punu nade. Trebamo razumjeti kako ovaj stih mnogi koriste zlonamjerno. Istina, Bog najčešće ga jednostavno pogrešno razumije. Kao da je ovdje obećano, što mi kažemo, brde i doline. Da nam je obećano kako ćemo uživati u našem najboljem životu sada ovdje na zemlji. No ovo obećanje koje je ovdje dato je ljudima koji se nalaze u progonstvu. I na taj način on im govori, dobit ćete budućnost punu nade kroz vrijeme. Kaže, kad me zazovete i idete i pomolite se meni, uslišit ću vas.
Ono što sam ja htio naglasiti iz ovog teksta u kontekstu današnje ideje, smijemo li propitivati Bibliju? I je li propitivanje unutar Biblije, Biblije same, je li to zapravo potraga za Bogom? Nastojanje da razumijemo Boga. 13. stih. Kad me potražite, naći ćete me. Ovaj stih je dovoljno kratak i da ga možemo primijeniti i na više načina. Ali ukoliko su to, mislim ukoliko, pošto su to Božje riječi, ta ideja da ako mi potražimo Boga, ako ga tražimo tamo gdje Bog jest, a ne sumnjamo da je Bog u njegovim vlastitim riječima, mi ćemo ga tamo i naći. Kako mi tragamo za Bogom u njegovim riječima? Tako što čitamo i razumijevamo, tako što propitujemo tekstove u Bibliji i želimo znati što oni stvarno znače i na koji način oni nama nešto govore i u našim životima. Dakle, kad me potražite, naći ćete me. Jest, tražite me svim srcem i daću vam se. Da me nađete, govori Gospodin. Dakle, ukoliko čovjek osjeća strast, ljubav prema Bogu, prema njegovoj istini, on osjeća glad prema njegovoj riječi, želi ju čitati, želi po njoj živjeti, želi je razumjeti, sve kako bi razumio i živio po Božoj volji, takvom čovjeku, takav čovjek to neće činiti iz nekakve intelektualne radoznalosti zbog toga što ga baš zanima što kaže ova knjiga kao tisuću drugih knjiga. Nego će to napraviti zbog toga što je to usadio u njega Bog. I kada na taj način tražimo Boga i Božju istinu, znači istinu o Bogu, on će nam se i otkriti. On će nam se, kako je ovdje rečeno, dat će nam se da ga nađemo. Super. I salam, možemo provjeriti salam. Super molitva. Točno za to, 119. salam. Sedamnaesti stih i dalje, kad ste spremni. Može. All right, Marine. Može. Možemo. Može. 119. salam. 14. put možemo. Na putu propisa tvoj radujem se više nego svemu bogatstvu. Razmislit ću o tvojim naredbama i promatrati putove tvoje. U tvojim naredbama naslada je moja. Neću zaboriti tvoje riječi. Budi dobrostiv, služi svojemu da živim, da čuvam tvoje riječi. Evo sada, otvori mi oči, da gledam čudesa tvoga zakona. Došlak sam na zemlji, ne skrivaj svoj zapovjed od mene, od čežnje gine duša moja u svako doba za tvojim naredbama. Mi se sviđa ovaj 19. stih. Došljak sam na zemlji, ne skrivaj svojih zapovjedi od mene. Ja ovdje na zemlji sam stranac. Ja ne razumijem ove njihove zakone. Ja želim živjeti po tvojim zakonima. Razotkri meni svoje zakone kako bih po njima mogao živjeti. Ja sam ovdje alien. Alien, da. Izvan, kak se kaže, izvan... Vanzemaljac. Ja. Yeah. To je to? Da. Čovjek se samo može oslanjati na Božju riječ i proučavati ih. I kako kaže 15. stih, neće ih prihvaćati kao takve i naučiti kao pjesmicu na pamet. Razmišljat će o njima. Kaže, razmišljat ću o tvojim naredbama i promatrati puteve tvoje. Znači, čovjek pokušava razumjeti Božju riječ. Pokušava razumjeti Boga. I to je upravo odgovor na ono pitanje smijemo li propitivati Bibliju. Smijemo.
moramo. Zašto je imamo? Ali sa određenim stavom. Ukoliko ju prihvaćamo kao Božju apsolutnu istinu i čitamo na taj način, onda kada je propitujemo, mi nećemo padati u napast da je iskrivimo. A razumijemo koliko je opasna, koliko je velika ta napast. Sjećamo se prvog grijeha. Hajmo u postanak. Hajmo u postanak, treće poglavlje na sam početak, da se prisjetimo početka, prve riječi koju je đavo, koju je zmija izgovorila. Te riječi su toliko znakovite da određuju ulazak u svaki grijeh. Postanak, treće poglavlje, prvi stih. Kaže, zmija je bila lukavija od svih životinja zemljskih što ih je bio učinio Gospod Bog. Razumijemo da to nije bila zmija kao zmija, nego je to bio đavo. No? I ona reče ženi, je li doista kazao Bog? To je sredstvo spoticanja. Taj početak pitanja je jednostavno uvod u laž. I svako pogrešno čitanje Biblije, svako pogrešno tumačenje, svako zlonamjerno čitanje Biblije počinje sa tim guranjem pod rebra, lakta, je li doista rekao Bog? A zapravo u toj riječi se skriva podvala, skriva se zamka. On, đavo, Sotona, ovdje nudi laž kao Božju riječ. Ovdje kaže da ne smijete jesti ni s kojeg drveta u vrtu. Ne, to je laž, to nije istina. Bog nikad nije rekao ljudima, čovjeku, ženi, da ne smije jesti ni sa kojeg drveta u vrtu. Ali đavo stavlja te riječi, je li doista rekao Bog. To su strašno zlonamjerne riječi i to je upravo onaj kamen spoticanja, možemo reći, kada propitujemo Bibliju. Ukoliko pristupamo sa takvim početkom, sa ovakvom namjerom u naše razumijevanje bilo kojeg biblijskog teksta, mi smo zlonamjerni. Ukoliko pristupamo tom tekstu, ovo je Božja riječ, istinita i čista, ja je idem čitati, razumjeti, razmišljati o njoj, jer je moram razumjeti, hoću je razumjeti, razgovarat ću o njoj sa svojom braćom, činit ću stvari da je stvarno shvatim, pa mogu iz srca, iz uma, živjeti po njoj. Mi nismo roboti, nismo slijepi strojevi koji jednostavno čine stvari kako je Bog rekao i mi ćemo tako jednostavno ići kroz naš život. Ne. Na kraju krajeva, kada je Bog stvorio čovjeka, stvorio ga je nalik na sebe. Što to znači? Znači li da Bog ima uši, oči, nos, dvije rupe na sebi? To ima pas, medvjed, mačka, čovjek. Svi sisavci na zemlji izgledaju slično tako. Zar Bog izgleda tako? Zar je Bog tjelesno biće? Ne, znamo da je Bog duh. Pa gdje je onda ta sličnost po kojoj je Bog nalik na sebe stvorio čovjeka? U našem intelektu, u našem radoznalosti, u našoj kreativnosti, u našoj strasti da razumijemo, da proniknemo, da živimo duhovnim životom. Kako ćemo to napraviti ukoliko ne koristimo one darove koje nam je Bog dao? Jedan od najvećih darova koji čovjeka u potpunosti odvaja od svih ostalih, pazite sad ovo bogohuljenje ću skoro reći, ostalih životinja, kada smo mi toliko nalik na druge, je upravo naš intelekt, naša radoznalost, naša strast, da razumijemo Božju riječ, da razumijemo svaku pojedinu stvar na ovome svijetu koju možemo spoznati. I zamislite da onda umjesto da koristimo taj dar koji nam je Bog dao, mi kažemo ne hvala, ja ću živjeti po Božjoj riječi jer mi ona tako kaže, ići ću bez razmišljanja. To je dogma. Kada u nešto vjerujemo da je to tako, zato što nam je to netko rekao i mi to imamo vjerovati. To postoji samo jedan naziv za to. To je volja za glupost.
kada čovjek hoće biti glup. Mi ne želimo biti glupi za Boga. Mi želimo biti mudri, pronicljivi. Želimo spoznati Boga. Želimo sve to postići tako da budemo pravedni. Da budemo sve više i više nalik na Krista. Tako je. Što će biti nalik na Krista? Biti malo glup. Zar je Krist bio glup? Ne. Naravno da ne. Tako da, razumijete koliko je važno proučavati, propitivati Bibliju. Naravno, svako živi u svome svijetu. Svako propituje, kada propituješ Bibliju, zapravo propituješ svoje vlastito znanje o njoj. I kada razgovaraš o tome sa ljudima kojima vjeruješ, braći i sestrama u Kristu, kome ćeš drugima vjerovati, znaš da će te oni najbolje što mogu usmjeriti na pravi put i da će te zajedno, tragajući za Božjom istinom, ići na taj pravi put. Jesam li vas malo pretrpao idejama? Nisi nam pretrpao sa idejama, super je bilo, ali kao što sam malo prije rekao, ono što ne znam, pitat ću te. A sad je rekao, da, mi moramo podijeliti za braćom i sestrama ono što ne znamo. Sad je malo prije rekao da moramo podijeliti zajednički. Pa da, dobro je rekao brat Krešo. Dijelimo Božju riječ, ali ne dijelimo kao komad mesa. To ti je Božja riječ, odsjećamo, izvoli, jedi, ne pitaj ništa. To nije način na koji uživamo u Bogu. To nije način na koji spoznajemo Boga. Mi ga usvajamo. Mi mu se pridružujemo u skladu sa njegovom voljom. A ne da ga jednostavno zagrizemo i to je to, to je Božja istina. Eventualno ako moraš ponovo na taj dio, samo je ponovi i ništa ne dira. Što više da znamo o njemu. Da, i zbog toga proučavamo Bibliju, Božju riječ, na različite načine. Mi je čitamo, mi slušamo propovjedi, mi meditiramo o njoj u molitvi, slušamo psalme, Božje pjesme, koje uzvisuju Boga na neki način kako bismo ga spoznali i na emotivnoj razini, makar se na nju ne oslanja. Činimo sve to i u razgovorima pokušavamo shvatiti što ko je Bog kada nam braća u tim našim razgovorima pomažu da ga shvatimo i bolje nego što bi sami mogli. Tako. Postoji jedna pomalo nepristojna paralela koja kaže veliki magarac znaju više nego samo čovjek. Tako da, ako i ne možemo puno pomoći svojoj braći, ako smo i samo magarci, možda možemo dodati nešto malo na njihovo znanje. Neki među nama imaju silno znanje. I ukoliko možemo dodati samo trunčicu, malo drugačiju perspektivu na nešto, njihovo znanje će za toliko biti veće. Zar to nije dovoljan razlog da se potrudimo, da razgovaramo o Bogu, da sa povjerenjem iznesemo svoje stavove. Jer ako nećemo sa povjerenjem iznijeti braći i sestrama naše osobne stavove o Bogu, kako će ti stavovi biti ispravljeni? Bog ne djeluje na taj način da će zapaliti vatreni grm ispred nas i reći, a Krešo, ovo si pogrešno razumio. On djeluje na taj način da mi pošalje Dejana koji mi kaže, ne, ovo što si čitao zapravo znači nešto malo drugačije. Obrati pažnju. Dakle, dragocjeni smo jedni drugima u proučavanju Božje riječi. Amen. Možemo završiti. Amen. Tu 133. psalam. Krešo, možeš čitati. I hvala ti, Krešo, kako si super podijelio. Hvala što možemo podijeliti nešto. Ja, istina je. 133. Davidov psalam kaže, gle,
Kako je lijepo i kako je ugodno kad braća žive zajedno. Kao ulje dragocjeno na glavi što silazi na bradu, bradu Aronovu, što silazi do ovratnika njegovih haljina, kao rosa sa Hermiona, što pada na gore Sionske. Ondje Gospod daje blagoslov, život do vijeka. Do vijeka. Koliko puta smo u crkvi pjevali samo ove početne stihove? Gle, kako lijepo i ugodno je kada braća žive zajedno. Ali sad razumimo kontekst. Spoznajemo Boga sve više i više kroz vrijeme. Yep. I to je velik blagoslov. Hvala Bogu. Yeah. Amen. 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 Hvala vam lijepo na večerašnjem razgovoru. Nadam se da smo dodali, ja kao magarac, nešto malo na vaše znanje. Vi ste sigurno dodali na moje. Ne, ne, Krešo, ti nisi magras, to je moj naslov ili title. Moj rođak, prvi put kad sam otišao u Hercegovinu, imao sam 17 godina, nisam govorio naravno o Hrvatski, i on konstantno mi je rekao, rođak, gle, naši rođaci. O čemu govoriš? Naši rođaci, magarci. Hercegovci se tako zezaju. Gle, rođak, naši rođaci. Magarci. To je jedan od internih hercegovačkih viceva. Yeah, ne možeš doći do Hercegovca i reći mu, ali jedan hercegovac drugome to može reći. Nisam imao pojma. I onda kad sam se vratio doma tamo u Hercegovini, ja sam upitao moj otac, o čemu je on pričao? Moj otac je počeo plakati. O kako je smijao? Čekaj, moj rođak je magarac? Ja sam to... Ali da. Ni njegov rođak nije tako strašna stvar. Ne, yeah. Ako je to na Božji blagoslov i ako smo na taj način blagoslov jedni drugima. Yeah. Amen. Amen. Hvala vam lijepo na večerašnjem proučavanju Božje riječi. Ostajte nam dobro. Braće i sestre u Kristu, proučavajte Božju riječ, propitkujte ju. Imajte oko sebe ljude s kojima ćete razgovarati o njemu. Amen. Hvala. Amen.